Marinu Kurteli, Srećku Bogdanu, Zlatku Krančanu, Petru Gručiću, Stjepanu Severiću, Draganu Bošnjaku, Marku Mlinariću i posebno mladom Dragu Dumboviću, kojem je ovo svakako najdruži trenutak u njegovoj kratkoj, ali evo već blistavoj sportskoj karijeri. Srebrni pehar, dar maršala Tita, već je u rukama Dinamovih igrača. Kapitenu Zlatku Krančaru predao ga je predsjednik konferencije Saveza socijalističke omladine Jugoslavije, dr. Vasil Tupurkovski. Neopisiva je radost Dinamovih igrača i to je sasvim razumljivo. Drugarice i drugovi, druže Tupurkovski, u ovome trenutku kada primamo kup našeg najvećeg sina i vođe, voljenog druga Tita, izražavam u ime svih nas najveću radost i ponos što smo taj kup osvojili, ali i neizmjernu tugu koju obuzima sve naše narode i narodnosti, kao i napredno čovječanstvo što taj veliki čovjek nije više među nama. U ime svih nas koji smo sudjelovali u ovom natjecanju, mi se zavjetujemo da ćemo prema Titovim mislima i smjernicama nastaviti još upornije razvijati jugoslavenski sport na domaćoj i međunarodnoj sceni, kako bismo na taj način dali bar mali doprinos održavanju ugleda naše zemlje u svijetu, koji je on tako visoko podigao. Dopustite nam, druže izaslaniče, da se na kraju zahvalim na uručenju ovog dragog pehara, a igračima Crvene zvezde za fer i sportsku borbu. Zahvalni smo i svim gledaocima, a posebno našim simpatizerima i prijateljima koji su nas pratili na putu do osvajanja ovog nam najdražeg sportskog trofeja. Dinamo ima danas u Ćupriji, u Srbiji i u Pančevu odvedeni opet svoje jedinstvo sa njima. Prema tome ne nasjedajte provokatorima, imamo mi sveto ime Hrvatsko i sve ono sveto što je u povijesti Hrvatske bilo, a nikada više nećemo dopustiti nikakve gluposti kao što smo Dinamo